Upotreba ljekovitog bilja i pripravaka od njega najstariji je oblik medicine. Povezan s prirodom, čovjek je od davnina upravo u njoj tražio pomoć za ublažavanje tegoba koje bi ga snašle. Suvremena znanstvena istraživanja potvrdila su ljekovitost i djelotvornost ljekovitog bilja, koje je sastavni dio mnogih suvremenih lijekova. U svijetu se koristi oko 20.000 ljekovitih biljaka, dok se za dobivanje suvremenih lijekova koristi oko 250 vrsta. Ipak treba znati da pogrešna primjena ljekovitog bilja može izazvati neželjene posljedice, a dio ljekovitog bilja čak je i otrovan. Ljekovitim biljem iz vlastitog vrta teško ćete se izliječiti, no ono je bogato eteričnim uljima, vitaminima i mineralima, pa ćete njegovom svakodnevnom upotrebom znatno pridonijeti očuvanju zdravlja, ojačati otpornost organizma i pripomoći izlječenju lakših oboljenja. Ljekovito i začinsko bilje svojim ugodnim mirisom odbija štetnike, što je još jedan od razloga za njegov uzgoj u vrtu. Začinsko bilje se može uzgajati na gredici u blizini kuhinje ili kao ukrasno u teglama na kuhinskom prozoru ili na terasi. Tako će sastavni dio jela lako postati svjež vlasac, bosiljak, metvica, melisa, mažuran, timjan, lovor ili ružmarin, upravo ubran u vrtu. Melisa ili matičnjak posebno se preporuča za ublažavanje napetosti i nervoze, te pomaže u liječenju nesanica. Lišće je najljekovitije jer sadrži najviše eteričnih ulja. Od listova se može pripremiti čaj koji poboljšava probavu, te pomaže kod nadutosti. Zgnječeno lišće dobro je za glavobolje i herpes. U ljekovite svrhe rabi se lišće, a mogu i cvjetovi metvice, od koje se spravlja čaj za ublažavanje grčeva i probavnih smetnji. Metvica također ublažava glavobolje. Ružmarin pospješuje pamćenje te poboljšava koncentraciju, raspoloženje i cirkulaciju, a liječi i glavobolju. Čaj od ružmarina dobar je za probavu te oblažava menstrualne grčeve, a ružmarinovo ulje djeluje opuštajuće i pomaže u liječenju astme. Jedna od uobičajenih biljaka u voćnjaku je borovnica, čiji se ljekoviti listovi beru prije sazrijevanja plodova i suše, a koriste se protiv povraćanja, proljeva, želučanih grčeva, kašlja pa i dijabetesa. Bobice se koriste protiv hemeroida, u svježem ili osušenom stanju, kao marmelada ili kao aromatični dodatak rakijama. Najdjelotvorniji je sok od borovnice koji pomaže kod problema sa probavom i pomanjkanja apetita. Aronija spada u skupinu jagodičastog voća, raste u grmu, otporna je na štetnike i bolesti, niske temperature zimi te na kasno proljetne mrazove. Sadrži vitamine A, B i C, minerale korisne za krvotok, uravnotežuje krvni tlak, liječi želučane i jetrene tegobe, čir, migrenu, šećernu bolest, arteriosklerozu te druge bolesti. Blagotvorne ljekovita svojstva imaju i plodovi brusnice, tajbera, kupine, maline, jagode, ali i mladi izdanci Crnogorice. Ovo je pančićeva omorika, ona se koristi, to je zdrava je za pravljenje meda, odnosno sirupa sa medom za dječji, za kašalj, za bronhitis. Isto tako koristi se za pravljenje likera sa rakijom i šećerom. U proljeće, kada se zazelene ovi mladi izdanci, oni se pokidaju, pomiješaju se sa medom, sa šećerom, stavi se u bocu, 40 dana odstoje, procijedi se i sirup je spreman. Ide omjer pola tih vrhova, pola meda, 2/3 šećera. Bez previše muke u vrtu je moguće uzgojiti vrlo zdravu pustinsku kaktusoliku biljku aloe veru, inače iz porodice ljiljana. Naglasuje zbog svoje djelotvornosti u njezi tijela, pa se najčešće koristi u kozmetičkoj industriji, ali i kao sastojak mnogih lijekova. Sok aloe vere koristi se za liječenje kože i opeklina. Osim toga poboljšava imunološki sustav, metabolizam i probavu, umiruje upale i opekline kože, uništava viruse i bakterije, detoksicira organizam, regulira šećer u krvi i kolesterol te ublažava simptome astme i alergije. Aloe veru treba zasaditi na potpuno osunčanoj površini te zaštititi od mraza. Zbog toga se preporuča uzgoj u zatvorenom prostoru, stanu ili stakleniku. Izdanke koje izlaze iz zemlje početkom ljeta treba odvojiti i sušiti 2 dana prije sadnje u zemlju, koju čine 2 dijela komposta i 1 dio grubog pijeska. Stevija je biljka iz porodice krizantema, porijeklom iz Paragvaja i Brazila, a njezina ljekovita svojstva odavno poznaju tamošnji domoroci, koji su je primjenjivali u liječenju rana, šećerne bolesti i povišenog krvnog tlaka.
Ekstrakcijom iz listova i plodova stevije dobiva se sladilo biljnog podrijetla, slađe čak 200 do 300 puta od šećera, dok je već i posušeno lišće slađe od šećera čak 40 puta. Kako nema energetske vrijednosti i ne pobuđuje lučenje inzulina, lako se uklapa u redukcijske dijete. Može se uzgojiti iz reznice ili iz sjemena i saditi kao presadnica. Stevija je tolerantna prema tipu tla, a najbolji rezultati se postižu na pjeskovito glinastom tlu. U našim klimatskim uvjetima biljka stevije na otvorenom se sadi polovinom svibnja, kada prođe opasnost od kasnog mraza. Važno je znati da se za uzgoj ljekovitog i začinskog bilja ne smiju koristiti nikakva kemijska sredstva, niti podnose prekomjernu gnojidbu. Ona čak može biti štetna i pogubna za njihova ljekovita svojstva, stoga ih treba gnojiti isključivo zrelim kompostom, kako bi ljekovite biljke bile još ljepše i bogatije. Priču o ljekovitom i začinskom bilju nastavljamo u idućoj emisiji.